dobro, ja mislim da tu i udruge za zaštitu potrošača imaju svoju važnu ulogu, oni su dobili određena financijska sredstva od države da prate tu situaciju sa cijenom. Inače dobivaju sredstva i druga Europska komisija podržava i financira udruge za zaštitu potrošača, prema tome oni sa svoje strane mogu dati doprinos, ali ovdje je temeljna stvar da svaki gospodarski subjekt se realno dimenzionira u okolnostima i da ne ide na štetu građana, jer tu biti najviše šteta građanima, a ljudi to što s vremenom danas u ovakvom stupnju informiranosti, dakle internetske, elektronske komunikacije i svi dnevno u minuti prate sve, to pamti. Htjeli smo da za hrvatski građani i hrvatsko društvo učinimo nešto dobro, što euro i je. Želimo da svak tu ispuni svoj dio zadatka, vlada ga ispunila. Eto, bilo svega i euromačanica, eurokolanica i bankomati su radili cijeli sustav plaćanja, bez ikakvih problema je radio. Dakle, država je svojom infrastrukturom i tu zahvaljujem i bankama, zahvaljujem i Hrvatskoj pošti, FINI, KMB-u, pa čak i trgovačkim lancima koji su u ovoj varijanti od dva tjedna, kad smo imali dvorno korištenje i puno eura, bili tu vrlo spremni pomoći, ali nije u redu da neki akteri, naglašavam, ne svi, neki akteri dižu cijene na način koji nije bio predviđen, nije bio primjeren. Naša dobra vjera je jasna, a sad će to se sve sa ovim zaključkom vlade, sa aktivnostima inspektorata i konačnici sa komparativnim podacima iznivelirati. Tako je, ne bi možda bilo dugoročno... Ima nekoliko aspekata koji su na dnevnom redu, ovo je jedan aspekt, drugi aspekt su inspekcijski nadzor, oni su najjednostavniji, najlakši, najbrzi, najučinkovitiji, kad vi pogledate bilo koji inspekcijski nalaz, sve vam je jasno što se i kako se dogodilo. A što se tiče rada Ministarstva gospodarstva, oni će nastaviti intenzivno raditi, nastavit će i Porezna uprava, nastavit će i Carinska uprava, nastavit će u svojoj domeni Ministarstvo poljoprivrede, vodit će se i dijalog sa tim subjektima. Ja naglašavam još jednom i ne generaliziram, da ne bi bilo odjeka da generaliziram, ovdje se radi o dijelu gospodarskih subjekata. Ne o svima, ima jako puno ljudi koji su bili u Cenit i u Lipu precizni, što je jako dobro. I zato uopće ovu raspravu ćemo morati još malo analizirati s aspekta kad prođe recimo prvi mjesec, to je siječanj, kad vidimo do kraja efekte svih tih kretanja na tržištu cijena i onda ćemo znati točno što se sve dogodilo. Znači nema rata trgovci? Ne radi se o ratu, radi se o odgovornosti. Dakle, ako se živi u zemlji gdje imate političko vodstvo, vlade koja radi nekoliko godina da bi Hrvatsku dovela u krug 15 zemalja, koje samo 15 zemalja u svijetu su u NATO, u Europskoj uniji, u Schengenu i Eurozoni. Pa ne radimo to valjda za neke druge ljude, nego za naše ljude i za naše gospodarstvenike. Da kad uđeš u auto, da ne moraš više nigdje pokazivati dokumente, da kada koristiš valutu, da je koristiš isto, ako si turist iz Njemačke, iz Španjolske, iz Francuske, i dolaziš, ne znam, u Pulu, Zadar ili Šibenik, da ti je sve jednostavno lako. Pa valjda će neki imati koristi od toga. Ne radi država ovo zato što ne bi bila dobar taj put i taj smjer za građane i za gospodarstvo. I zato očekujemo od svih da se ponašaju odgovorno.